Glava 33. I dođe riječ gospodnja Jeremiji drugi put, dok još bijaše zatvoren u trijemu od tamnice, govoreći: Ovako veli gospod koji čini to, gospod koji udešava i potvrđuje to, kojemu je ime gospod. Zovi i odazvaću ti se i kazaću ti velike i tajne stvari za koje ne znaš. Jer ovako veli gospod Bog Izraelov za domove ovoga grada i za domove careva Judinih, koji će se razvaliti opkopima i mačem. I za one koji dođoše da se biju s Haldejcima, ali će ih napuniti mrtvim tjelesima ljudi, koje ću pobiti u gnjevu svom i u jarosti svojoj, odvrati v lice svoje od toga grada za svu zloču njihovu. Evo ja ću ga iscijeliti i zdravlje mu dati. Iscijelit ću ih i pokazat ću im obilje mira, postojanoga mira. Jer ću povratiti roblje Judino i roblje Izraelovo i sazidat ću ih kao prije. I očistit ću ih od svakoga bezakonja njihova kojim mi sagriješiše i oprostit ću im sva bezakonja njihova kojima mi sagriješiše i kojima se odmetnuše od mene. I bit će mi milo ime i hvala i slava u svih naroda na zemlji koji će čuti za sve dobro što će im učiniti i uplašit će se i drktaće radi svega dobra i radi svega mira što ću im ja dati. Ovako veli gospod: Na ovom mjestu, za koje vi velite da je pusto i nema u njemu ni čovjeka ni živinčeta, u gradovima Judinim i po ulicama Jeruzalemskim opustjelim, da nema čovjeka ni stanovnika ni živinčeta, opet će se čuti glas radostan i glas veseo, glas ženikov i glas nevjestin, glas onih koji će govoriti: Slavite gospoda nad vojskama, jer je dobar gospod, jer je dovijeka milost njegova, koji će prinositi prinose zahvalne u domu gospodnjem, jer ću vratiti roblje ove zemlje, kao što je bilo prije, govori gospod. Ovako veli gospod nad vojskama: Na ovom mjestu pustom, gdje nema čovjeka ni živinčeta, i u svim gradovima njegovim, ovdje će biti torovi pastirski da počivaju stada. U gradovima po gorama, u gradovima po ravnici, i u gradovima južnim, i u zemlji Benjaminovoj i oko Jeruzalema, i po gradovima Judinim, opet će prolaziti stada ispod ruku brojačevih, veli gospod. Evo idu dani, govori gospod, kad ću izvršiti ovu dobru riječ koju rekoh za dom Izraelov i za dom Judin. U te dane i u to vrijeme učinit ću da iznikne Davidu klica prava koja će činiti sud i pravdu na zemlji. U te dane spašće se Juda i Jeruzalem će stajati bez straha i zvaće se Gospod pravda naša. Jer ovako veli gospod: Neće nestati Davidu čovjeka koji bi sjedio na prijestolu doma Izraelova. Ni svećenicima levitima neće nestati predamnom čovjeka koji bi prinosio žrtvu paljenicu i palio dar i klao žrtvu do vijeka. Potom dođe riječ gospodnja Jeremiji govoreći: Ovako veli gospod: Ako možete ukinuti zavjet moj na dan i zavjet moj na noć, da ne bude dana ni noći na vrijeme, onda će se ukinuti i moj zavjet s Davidom slugom mojim, da nema sina koji bi carovao na prijestolu njegovu i s levitima svećenicima slugama mojim. Kao što se ne može izbrojiti vojska nebeska, ni izmjeriti pjesak morski, tako ću umnožiti sjeme Davida sluge svojega i levita sluga svojih. Opet dođe riječ gospodnja Jeremiji govoreći: Nijesi li vidio što reče taj narod govoreći: Dvije porodice koje bješe izabrao gospod, odbaci ih, i ruže moj narod kao da već nije narod pred njima. Ovako veli gospod: Ako nijesam postavio zavjeta svojega za dan i za noć i uredbe nebesima i zemlji, onda ću i sjeme Jakovljevo i Davida sluge svojega odbaciti, da ne uzimam od sjemena njegova onih koji će vladati sjemenom Abramovim, Izakovim i Jakovljevim. Jer ću povratiti roblje njihovo i smilovat ću se na njih.